Hrvatska vaterpolska reprezentacija priprema se za europsko prvenstvo koje u siječnju očekuje u Beogradu. Nakon što su prvih 10 dana trenirali u Zagrebu, izabranici Ivice Tucka otputovali su u Mađarsku, gdje se pripremaju s reprezentacijom domaćina. Tim su povodom u Segetu odigrali i prvu prijateljsku utakmicu. Naša reprezentacija nije zaigrala u najjačem sastavu, gripu su dobili Harkov, Butić i Popadić, a izbornik je poštedio kapetana Bijača i Burića. Otvaranje utakmice bilo je kao iz snova, već nakon nekoliko minuta bilo je 3:0, a posebno je raspoložen bio Fatović, koji je zabio golove za 1:0 i 3:0 iz peterca. Međutim, Mađari su se brzo vratili u igru, a početkom druge četvrtine stigli su i do prvog izjednačenja sjajnim pogodkom Manherca. Ipak Hrvatska je bila ta koja je vodila većinu utakmice, pa smo tako opet poveli sa 6:5 golom Lončara s igračem više. Na poluvrijeme se otišlo s izjednačenih 7:7 nakon pogotka Tatraija, a početkom treće četvrtine domaćin je prvi put i poveo, strijelac je bio Vigvari. Odgovor Hrvatske bio je fantastičan. U tim trenucima prevagu na našu stranu donio je sjajni Bukić, koji je prvo izjednačio na 8:8, a ubrzo je zabio za vodstvo 10:8. Priključio mu se i Žuvela, koji je postigao 2 gola zaredom, za 11:9 i 12:9. Kada je Bukić s igračem više poentirao za najvećih +4, bilo je jasno da će izabranici Ivice Tucka doći do pobjede. Mađari su do kraja utakmice serijom 3:0 uspjeli smanjiti, ali za nešto više nisu imali vremena. Luka Bukić bio je najbolji strijelac utakmice sa 5 golova. Žuvela je dodao 3. Naši reprezentativci nastavljaju pripreme u Budimpešti, a krajem tjedna vraćaju se u domovinu, te će se nakon kratkog predaha ponovno okupiti u nedjelju u Splitu.